Kao središnji događaj riječkih ljetnih noći na plaži je premijerno izvedena komedija Baba Jaga je snijela jaje prema romanu Dubravke Ugrešić u režiji Ivice Buljana. Četiri sjajne glumice zaigrale su u priči o tabu starosti, težnji za mladošću, potrazi za ljubavlju. S jedne strane slavenski mit o nakaradnoj vještici Baba Jagi ili Baba Rogi, a s druge današnje vrijeme koje slavi ljepotu ženskoga tijela. I kak izgledam? Odlično! Dubravka Ugrešić na jednom mjestu i kaže, zamislimo zašto Mona Lisa ima tajanstveni osmijeh. Zato u tom trenutku nije bilo ni plastične kirurgije. Život je dosta kompliciran, da ne upotrebim neku težu riječ. I ako nekome to pomaže, ja to ne bih radila, bar mi se za sad čini. Glumačke dive Ana Karić i Alma Prica, slovenska glumica Milena Zupančić i riječka Olivera Baljak u komičnoj su i bolnoj priči koja ismijava opsjednutost mladošću. Pa dajte gospođe u 50. godinama, to ćete staviti gore pa ćete izgledati ono 20. Pa ti onda stave manekenko 14 godina. Možda se tako... Baba Jaga otvara pitanje postoje li dostojanstveno starenje i kako se nositi sa svojim likom u zrcalu. Slatke, stare gospođe. Znaš ako se kaže, život je smrtonosna bolest, tako da i starenje je dio te bolesti pa... Ti misliš da si, s obzirom na neko životno iskustvo, na zrelost, na neke godine, nešto spoznao, nešto naučio. I jesi. Međutim, uvijek te život može iznenaditi. Ugodno i neugodno, baš kao što pokazuje i ova bajka u tri dijela. Zapravo, ono što Dubravka Ugrešić u romanu kaže, cijeli je naš život zapravo potraga za ljubavlju. A koja je prema Baba Jagi skrivena jako daleko u jednome jajetu i tako gotovo nedokučiva.